Pozdrav kripto loversi i dobrodošli na kanal Šuleta. Za početak, ako vam se sviđa moj rad, bacite koji like i pretplatite se na kanal. Thanks. Ovaj video snimio sam radi čudne transakcije koja se desila 29.9. preko jedne od naših bajna sviza kartica. Primijetio sam da je netko pokušao baviti kupnju, a da to nisam ja. Interesantno je da je nadrapala kartica koju uopće nisam koristio. Binance kartica koju sam snimao u videima kako isplatiti keš preko sere casha i video sve moje kripto kartice nije dobila po repu. Ostanite da vidite kakva je transakcija u pitanju, gdje je Hakinjo pokušao maznut pare i što sam privjereno napravio da, sa, da sačuvam kripto i fiat lovu. I da, svakako obavezno provjerite svoje zadnje transakcije. Možda je vama hakinja uspio doći do nekih podataka. Na svu sreću, spomenuta transakcija odbijena od strane binance jer je na stanju bilo raspoloživo nekoliko stotina eura koje je hakinja mogao potrošiti. Ok, idemo na Binance da vidimo, da vam pokažem tu transakciju. Idemo na More. Zatim scrollamo dolje do Binance karda. Evo ga ovdje, kliknemo na card. Malo sam sakrio svote, ja e, možemo vidjeti da me mogu kinuti za 8.700, 8.7 kila eura, dnevno mogu isplatiti 290, Je ovo je ova transakcija koja je odbijena. Znači na je zetog, 22.18 lokal, Darna Lille, kasnije ću vam pokazati gdje se nalazi to prodajno mjesto. A ovdje možemo vidjeti opet. Moja Visa kartica 29.9. Amount 0 euro, ovo mi je totalno čudno. Jer kao što sam prije rekao, bilo je par stotina eura fiat love na računu. Vrlo čudna situacija. Evo, idemo malo izgooglati. Darna Lil. Kaže neki šiša. restoran i Bar. Gledam, ovo je Facebook stranica. Ako je to to, je ovdje lokacije gdje se nalazi. Možda je neko bio tamo, pa evo, ako znate, pišite u komentarima. Darnar Nada Nadam se da je to tamo došlo. Evo, ako nekog znate, pozdravite ga od Kriptošupka. Naravno, pisao sam buy na supportu i sad ću vam pokazati što sam napravio. Znači, idemo na manage i idemo na freeze. Freeze now. Uh, freeze now postupak je potrebno napraviti da zaledite kompletno sve transakcije. Evo, frozen se sexually. Znači, kartica vam je zaleđena i haker sad ne može ništa. Znači, ukoliko posjedne nekakve podatke, ne može vam ništa skinuti. Ja sam za svaki slučaj prebacio svu lovu na sigurno mjesto. I evo za kraj, nadam se da ovo ipak nije ništa strašno, da je nekakav bug od binance Ukoliko je neko imao sličnih problema, kao i ja, molio bih bi ga da to napiše, opiše u komentarima videa. Ostanite sigurni, pogotovo kad plaćate, na primjer, cestarinu, na mjestima gdje dajete karticu da vam je Majstori ne uslikaju, fotkaju prednju i zadnju stranu. Na bankomati im uvijek prikrivajte naravno tipkovnicu kad ukucavate pin. I to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav!